vas poziva na četvrti Europski tjedan novca koji se ove godine održava u online izdanju. Fokusirat ćemo se na ključne teme i trendove iz gospodarstva i razmijeniti iskustva, znanja i tajne uspjeha, pogotovo u ovo izazovno vrijeme potaknuto korona krize. Stoga vas pozivamo da nam se pridružite 24. ožujka 2020. godine s početkom 16. Link za prijavu nalazi se na našim društvenim mrežama. Vidimo se!